ovaj prosvjed koji Hrvatsko novinarsko društvo organizira. Odluku smo sinoć donijeli, izvršni odbor HND-a je sinoć odlučio o ovom prosvjedu i borit ćemo se svim sredstvima protiv zakona opasnih namjera. Ovim putem pozivam sve građane i građanke Republike Hrvatske da se odazovu našem prosvjedu i da dođu na Markov trg 31. siječnja 2024. godine u 11 sati. Okupljanje će biti ovdje, vrlo važno. Neće biti okupljanje ispred novinarskog doma, nego želimo i pozivamo svi ljude da direktno dođu tu. Dosta je, treba reći dosta, treba reći stop državnoj agresiji koja se provodi od strane gospodina Plenkovića, premijera Vlade Republike Hrvatske i Vlade Republike Hrvatske kao takve i svih koalicijskih partnera, agresiji na novinarsku struku kroz zakon opasnih namjera, agresiji na javni interes. Dragi građani i građanke Republike Hrvatske, ovo se tiče svih vas. Ovo se ne tiče samo mojih kolegica i kolega. Probajte zamisliti da nije bilo novinara i novinarki, ne bi znali za pijanu vožnju vukovarsko-srijemskog župana, ne bi znali tragične okolnosti smrti djevojke iz Osijeka. Navešću vam jedan primjer, koliko se i vas može ticati. Da je Klara Buntić, taj slučaj već mjesecima ponavljamo i s razlogom i s pravom, ponavljat ćemo ga i stalno, da živi ovdje u Republici Hrvatskoj i da je svoju traumatičnu, mučnu priču ispričala i da je ovaj zakon na snazi, zakon opasnih namjera, bez obzira koliko žena bila žrtva, što je samo po sebi strašno, bila bi pod udarom ovog zakona. Prema tome, moramo zaustaviti donošenje ovog zakona. I još jednom želim vrlo jasan biti, vrlo precizan. Svi oni koji u Saboru Republike Hrvatske, a ovdje smo na Markovom trgu, dignu ruku za zakon opasnih namjera, bit će sudionici u državnoj agresiji na javni interes. Ovo je udar na sve, ovo je udar posebno na zviždače. Jednostavno žele nas zataškati. Posebice kad uzmemo obzir da smo u super izbornoj godini, imamo europske izbore, parlamentarne i predsjedničke. To što je predlagatelj stavio izuzetak da se kao na nas novinare, novinarke, to ne odnosi, to nama ništa ne znači i HND se time ne može kupiti. Jer isto tako, po ovom zakonskom prijedlogu mogu vam uzeti mobitele, laptope i pretraživati. Znači, to će biti jedno nevjerojatno maltretiranje. I ovo je najveći udar u zadnjih 30 godina. Imali smo doba Franje Tuđmana, 90-ih, i prisluškivanje, i praćenje novinara, i mobiliziranje. Imali smo 2000-ih, pa naovamo, i tužbe, i ovo, i ono. Ovo sada je vrh piramide maltretiranja novinarske struke, a time javnog interesa.